Sveti Marko Križevčanin jedan je od tri hrvatska sveca. Rođen je, logično, u Križevcima, u 16. stoljeću. Živio je u vrijeme velikih napetosti, pa čak i vojnih sukoba između katolika i protestanata. Unatoč opasnostima, vrlo rano se odazvao svećeničkom pozivu, a studirao je u Grazu te kasnije u Rimu na Gregorijani. Nama Hrvatima je posebno drago da se već tada potpisivao s dodatkom Hrvat. Sve u svemu, kao Hrvat i kao katolik, nakon studija se nakratko vraća u domovinu, da bi ubrzo bio poslan u Košice, koje se nalaze u današnjoj Slovačkoj. U to vrijeme radilo se o ugarskom području pod snažnim utjecajem kalvinizma. S obzirom da je Marko bio vrlo obrazovan, ne čudi da je u njega stavljeno veliko povjerenje od strane ostrogonskog nadbiskupa. Povjereno mu je na upravu sjemnište i odgoj budućih svećenika, te benediktinske opatije, a proglašen je i ostrogonskim kanonikom. Osim Marka, u te su krajeve poslana i dva Isusovca, Mađar Stjepan i Poljak Melchior, da se brinu za vjernike mađarskog i slovačkog jezika. Glavna točka spora je s protestantima često, pa tako i u vrijeme Marka, bio odnos kršćanina prema papi. Kalvinisti su papu odbijali, a katolike su nazivali papistima. No, verbalne rasprave su često prelazile u otvorene sukobe koje je teško pravdati s kršćanske perspektive. Stoga su se koristile razne političke pa čak i kriminalne radnje da bi se sukob isprovocirao i opravdao. Tako je 13. srpnja 1619. godine izbio požar za kog su neki kalvini lažno optužili katolike, što je dovelo do usijanja mržnje, a kada je zapovjednik kalvinske vojske ušao s vojskom u Košice 3. rujna 1619. dao je odmah uhititi trojicu katolika. Svećenika. Prisiljavali su ih da se odreknu pape i katoličke crkve, a Marku Križevčaninu, kao kanoniku i u tom smislu uglednijem među trojicom, nudili su i crkveno imanje, ali naravno pod uvjetom da prijeđe na kalvinizam. Kako oni nipošto nisu htjeli udovoljiti kalvinističkim zahtjevima, ovi su ih stavljali na različite okrutne muke i na kraju ubili. Marka su mučili vatrom, a potom mu odrubili glavu 7. rujna 1619. godine. Kad su mjesni kalvini čuli kako su vojnici okrutno mučili tu trojicu katoličkih svećenika, zbunjeni su priznali da nisu zaslužili takav barbarski postupak. Vijest je o mučeništvu kao munja prohujala Ugarskom. Kardinal Pazmanji, ugarski primas, izvršio je kanonsku istragu o mučeništvu, a zatim u ime cijelog episkopata kraljevstva zamolio papu Urbana VIII. Da se tim mučenicima može iskazati javno štovanje. Ljes s posmrtnim ostacima mučenika premješten je 1635. u Uršulinsku crkvu u Trnavi, gdje se razvilo njihovo štovanje. Prigodom 100. obljetnice Markove mučeničke smrti 1718. Isusovački su đaci u Zagrebu u svojem velikom kazalištu priredili igrokaz Marko Križevčanin, ovjenčan lovorom mučeničkim. Proces za njihovo proglašenje blaženim počeo je 1859. Sveti Papa Pio X. Proglasio ih blaženim 15. siječnja 1905. A Papa Ivan Pavao II. Svetima 2. srpnja 1995. u Košicama. Sveti Marko Križevčanin zaštitnik je grada Križevaca i Koprivničko-križevačke županije, te Bjelovarsko-križevačke i Varaždinske biskupije. U Križevcima mu je posvećena župna crkva Blažene Djevice Marije Žalosne i kapela u Križevačkom Gornjem gradu. Njemu u čast sagrađena je župna crkva Blaženog Marka Križevčanina u Zagrebu, koju je blagoslovio zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac. Hvala na pažnji i do idućeg puta, pozdrav u Kristu.